Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U doba korone vijesti počinjemo sa korona vijestima, a korona vijest dana je to što je aktualni ministar uprave Ivan Malenica pozitivan na koronavirus. Iz vlade poručuju kako će svoje radne obveze nastaviti obavljati iz samoizolacije. No hoće li netko drugi iz vlade morati u samoizolaciju, s obzirom da je Malenica bio u kontaktu s članovima vlade u četvrtak? To je pitanje za prvog državnog epidemiologa Krunoslava Capaka, čija reakcija se čeka. U ostatku vijesti ćemo se vratiti na koronu jer ima i drugih tema. Andrej Plenković se pohvalio u 5:30 ujutro na Twitteru kako će Hrvatska dobiti čak 22 milijarde eura pomoći iz Europskog fonda oporavka. Premijer kaže da je to čak dvostruko više novca nego što je do sad naša zemlja imala na raspolaganju iz svih ostalih EU fondova zajedno. Bit ovoga dogovora za Hrvatsku je sažeta u jednoj brojci, a ta je brojka 22 milijarde eura, koje su nam što iz jednog što iz drugog okvira na raspolaganju sljedećih 4, odnosno 7 godina. 4 godine ovaj instrument EU iduće generacije i da budem sasvim precizan, on za Hrvatsku iznosi točno 9,395 milijardi eura, a višegodišnji financijski okvir 12 milijardi 678 milijuna eura. Kad se to sve skupa zbroji, idemo preko 22 milijarde eura. Nakon špekulacija da bi iz Domovinskog pokreta potpredsjednica Sabora mogla biti Karolina Vidović Krišto, zbog koje je jučer Krešimir Macan izašao iz Otvorenog, došlo je do preobrata. Miroslav Škoro ipak će biti kandidat za potpredsjednika Sabora, rekao je danas na presici Milan Vrkljan, koji će biti predsjednik njihova budućeg zastupničkog kluba, a Karolina Vidović Krišto novinare je pozvala da se fokusiraju na, kako kaže, bitne stvari. Tako je opet ponovila da je nova vlada sastavljena protuustavno. Pozivam vas da ne dopustite da bilo kakve periferne situacije baca sjenu na ono što je bio ključni, što je bila ključna tema jučer u emisiji i što je zapravo ono o čemu se treba javno govoriti. A to je da vlada krši ustav u ovoj državi, da je protuustavno izabrana i da će se najvjerojatnije, kako stvari stoje, protuustavno sastaviti nova vlada. To je bila tema jučer i u emisiji Otvoreno i ja vas pozivam da tim tragom dalje izvještavate, jer nijedan problem je riješen samim tim ako ga jedan put izgovorimo ili na njega upozorimo. Moramo toliko ustrajati dok se on u istinu riješi. Milan Bandić ima problema sa obitelji Tedeski. Da, postoji velika netrpeljivost između Emila Tedeskija starijeg i Milana Bandića i nije neka novost, barem među novinarima. Sjetimo se kada je Tedeski stariji prošle godine na jednoj konferenciji javno kritizirao Bandića, a sada su u javnosti izašli detalji incidenta kojeg je Emil Tedeski mlađi 11. svibnja priredio Bandiću. Navodno je 24-godišnji sin poznatog poduzetnika obijesnom vožnjom ugrozio Bandiću život, a prijetio mu je, zagrebački gradonačelnik podnio je kaznenu prijavu. Nadam se da ste nakon 11. svibnja podnijeli kaznenu prijavu protiv gospodina Emila Tedeskija mlađeg zbog obijesne vožnje i prijetnje. Možete reći o čemu se točno radilo? Hvala lijepo na pitanju. Mogu vam? Ima još nešto? A ne, zanimalo me kako ste se osjećali, jeste se prepanjeli s bilo strano. Vidite, gradonačelnik kada je živ i zdrav. A uskoro će i bolje govoriti. I dobro se osjećam. Ja se osjećam siguran u našem gradu. Pojedinačni incident ili pojedinačni bedak na ulici neće me smetnuti da radim ono što radim svakodnevno. Sve ostalo prepuštam mašti drugih. Ne bi to komentirao. Vraćamo se na korona vijesti. U Hrvatskoj je 49 novo zaraženih, jedna je osoba preminula, a 9 je na respiratoru. Hoće li biti novih strožih mjera prilikom većih okupljanja građana, od stožera ćemo doznati na sutrašnjoj presici, a pogledajmo izvještaj sa današnje presice Zagrebačkog stožera.
Tijekom posljednja 4 dana primjetan je pad broja oboljelih u Zagrebu, a jedini slučaj u protekla 24 sata odnosi se na bebu staru 10 dana. Radi se nažalost o djetetu 10 dana starom u kliničkoj bolnici Sveti Duh. To je prva beba koja je u Hrvatskoj zabilježena COVID pozitivna, to je bila prva trudnica koja je COVID pozitivna bila, koja je porođena na Svetom Duhu. Dijete je po našim informacijama klinički dobro. Šostar je iznio i podatke o broju testiranih, izliječenih te onih koji su u samoizolaciji. Evo, jučer 420 testiranja, čuli ste jedan pozitivan, 16 ljudi novih je stavljeno, osoba je stavljena u samoizolaciju, tako da ih sad imamo 624, 22 više izliječena. Unatoč povoljnoj epidemiološkoj slici, istaknuto je kako se građani ne smiju opustiti, te da se idućih dana očekuje povećanje broja zaraženih jer se Zagrepčani vraćaju s raznih okupljanja. A oni građani koji su zbog potresa još uvijek smješteni u studentskom domu Cvjetno naselje, uskoro bi trebali dobiti stanove u najam. U roku 10 dana nalog sam dao da se Ured za hitna stanja i Sektor za građenje, statičari obiđu objekte pojedinačno oni koji su Cvjetnom naselju i vide da nema švercanja. Oni, da još jedno napravimo kontroling, svi oni ljudi koji se ne mogu vratiti svoje objekte, a to znači da imaju naljepnicu crveno, ali to ćemo provjeriti narednih 10 dana, paralelno će se raspisati javni poziv za najam stanova. Kako bi ljude tijekom konca 7. i tijekom 8. mjeseca preselili u domove, stanove. Najavljeno je kako će se petkom javnost informirati o procjeni šteta nastalih potresom, te o tome koliko je zahtjeva predano za dodjelu novčane pomoći za obnovu nekretnina oštećenih u potresu. I vjerujem da će, kako je sutra konstituirajuća sjednica Sabora, da će na prvoj, jedna od prvih sjednica Sabora u ljeto, taj zakon konačno biti donesen. Lakše će nam. Odnosno, neće nam biti lakše. Biće nam tek teže nama, jer će imati više posla. Ali će lakše ljudima da ipak vide svjetlo na kraju tunela. Ostaje nam za vidjeti kada će se u konačnici upaliti to svjetlo. Svaku večer sjedio je na prozoru bolnice kako bi bio u svoju majku koja je umirala od COVID-19. Koronavirus ostavlja dugotrajne posljedice. Strašne posljedice koronavirusa, više od 50% preživjelih ima psihičke poremećaje i smetnje. Ovo su samo tri današnja naslova s jednog portala, a skoro svi portali imaju iste ili slične naslove i teze zadnjih mjeseci. Uglavnom vijesti o koroni koje zastrašuju ljude i stvaraju dodatni stres, a puno toga o stresu zna naša gošća, ravnateljica klinike za psihijatriju Vrapče, gospođa Petrana Brečić. Dobar dan i dobrodošli u ZIP. Dobar dan i vam i hvala na pozivu. Evo za početak, što se tiče ovih naslova koje smo spomenuli, već nekoliko mjeseci su oni konstantni u medijima. Kako takva medijska slika utječe na osobe koje već imaju psihičkih problema, a kako na one kojih, eto, srećom nemaju? Dakle, mi se nalazimo doista u jednoj neobičajnoj situaciji kada govorimo sa aspekta praktičnog života, ali posebice sa aspekta našeg psihičkog života, odnosno prilagodbe, jer sad govorimo o posljedicama na razini naše psihe. To nešto novo upravo nam kazuje da se svakodnevno moramo prilagođavati situaciji gdje se susrećemo sa strahom od koronavirusa, odnosno od moguće infekcije svega onoga što ona nosi, a s druge strane i od različitih tih promjena u našem životu. Dakle, drugim riječima, nije nam lako. U toj prilagodbi mi stalno smo bombardirani različitim naslovima i različitim sadržajima. Ja ne mogu reći da je to nenormalno i da nije primjereno. Naravno, nenormalna je situacija, ili ne, možda nije dovoljno dobro reći nenormalna, ona je neuobičajena. I nama kao takva izvor strepnje i izvor tjeskobe. I potpuno je jasno da i naš interes ide prema tome da joj damo
ime i prezime, da što više saznamo o toj situaciji, da se što bolje upoznamo sa koronavirusom, jer po našoj nekoj ljudskoj prirodi, onda kada mi poznamo neku materiju dobro, gubimo tu neku neizvjesnost i strah. Kada nešto ne znamo, onda nas je svega strah. Dakle, vrlo nam je teško reći neću uopće slušati niti gledati televiziju, a s druge strane nije dobro, naravno, stalno se opterećivati sa tim sadržajima koji su naravno takvi kakvi jesu, ali kao i u životu, najvažnije je izabrati neki srednji put. Dakle, srednji put je zasigurno najbolji. Znači, biti informiran, mislim da je to i pristojno i u redu, posebice iz ovog aspekta da puno ne znamo o toj bolesti, pa nešto želimo i naučiti. Na kraju moramo biti informirani kako se ponašati, koja su nova dostignuća i tako dalje. Ali s druge strane, prepustiti se ovim takozvanim crnim naslovima u kojima postoje različite projekcije koje mogu i ne moraju biti, ali ovog trenutka nama izazivaju ogromni strah i zazor, tu treba biti malo kritičan. Jel? Znači, kritičan prema onome što pročitamo. Pa ako nas to uznemiruje, ako se osjećamo loše, posebice na duge staze, onda naprosto reducirajmo broj sadržaja kojima smo izloženi ili uzmemo samo jedan sadržaj ili dva sadržaja s kojim ćemo prikupljati informacije. Nemamo stalno živjeti, znači, u tom strahu od korone i stalno živjeti u toj jednoj izloženosti različitim sredstvima javnog informiranja koji zaista mogu biti izvor zazora. Mediji u ovoj cijeloj priči igraju veliku ulogu. Radimo svoj posao, dužnost nam je informirati građane o tome što se događa. Međutim, nekada se možda i sami sebi činimo da smo otišli već možda malo korak predaleko, ili s obzirom da svaki dan brojimo mrtve, ajmo reći srećom, kod nas nije to toliko često, ali opet, znači, krećemo sa crnim brojkama malte ne svaki dan. Znate što, ja mislim da mediji dobro rade svoj posao i mediji jesu tu da nas informiraju, a mi sami možemo procijeniti što želimo čitati, a što ne želimo čitati. Jer niko nas ne sili da neke stvari čitamo. Ja mislim da je jedan dublji problem ovdje, a to je nerazumijevanje vlastite psihe i nerazumijevanje onih granica do kojih mi možemo ići, odnosno kada nas nešto počinje jako smetati i kada to što nas smeta upravo možemo nazvati time što se nečemu previše izlažemo. Prema tome, mediji mogu pisati. Bilo bi krasno kada bi pisali samo ono što su fakti, što su činjenice, a da pri tome pretjerano ne djeluju na neke interpretacije i tako dalje. Ali, mislim, to je nekada i teško izbjeći, ali imamo tu neku svoju osobnu zrelost. Ovo što kažete, ti ružne brojke i tako dalje, one s jedne strane, vidite, mediji imaju tu ulogu da nas ne samo informiraju, nego ja bi čak tu jednu pozitivnu ulogu stavila. Naime, kada kažemo i taj broj mrtvih i tako dalje, ovdje nam u ovom trenutku ne da se opustimo, jer mi sami ovdje u našoj zemlji, ja to moram reći, ali jasno izuzimam one ljude koji su izgubili svoje bližnje, koji su prošli tragediju sa COVID-om i koji su izgubili osobe koje vole. Većina ljudi nije prošla takvo iskustvo i mi u našoj zemlji ne baštinimo iskustvo kao što je to bilo u Italiji ili u Španjolskoj. Znači, nemamo takvo iskustvo da se radi o tako jednoj jakoj, užasnoj, strašno ozbiljnoj bolesti koja izaziva i smrt. Mi to iskustvo nemamo i ponekad se i vrlo brzo opustimo. Tako da nekada treba naći tu sredinu i u nekom izvještavanju kako bi se stalno održavali na ovom budimo odgovorni. Ali budimo odgovorni je moto koji bi trebao biti svakodnevno u životu. Moramo biti odgovorni. Jel? U ovom slučaju smo odgovorni jer smo donijeli odluku da ćemo se čuvati na ovaj ili onaj način. I da ćemo čuvati i druge. Jasno i druge. Evo, u ovih nekoliko mjeseci proteklih morali smo naučiti živjeti sa koronavirusom i situacijom kakva je trenutno. Jesmo li po vama u tome uspjeli? Ma ja mislim, gledajući globalno, znate, vrlo mi je teško govoriti iz perspektive pojedinca, to generalizirati pa na naš narod, pa reći narod je dobro ili loše nešto prošao, to nije ni točno, nije ni ozbiljno, ali opet moram to napraviti i opet uz ovu ogradu da postoje ljudi koji su jako teško to prošli i ljudi koji se prave kao da se ništa nije dogodilo. Većina ljudi to prolazi dobro, znači većina ljudi se
prilagođuje iz dana u dan, jer naša prilagodba na bilo koju nevolju, pa i ovu, nije od danas do sutra. Znači, mi se svakodnevno prilagođujemo, u toj prilagodbi postoje bolji i loši dani i jasno da to ovisi ne samo o tom što se dogodilo izvana, nego ovisi i o nama, kakvi smo ljudi i kakve mi zapravo imamo sustave obrana, koliko smo rastezljivi, na koji način se možemo prilagoditi i na koji način je ova situacija dirnula naš život. Nije dirnula svakoga. Jel? Prema tome, mi se kao narod, ja mislim, dobro prilagođujemo i za sada sa psihijatrijskog aspekta mogu reći da događa se sve ono što smo i očekivali, a to je još uvijek neka, ako gledamo od ožujka kad se počelo konkretno kod nas događati, tu ne mogu zaboraviti na potres, ali od ožujka pa do danas, hajmo reći da je to neka bila akutna i postakutna reakcija gdje smo očekivali da se razviju različiti simptomi, jer se radilo o jednoj normalnoj reakciji na nenormalna događanja. Međutim, ono što nas kao psihijatre posebice zabrinjava jest, možda pretjerano već zabrinjava, ali na što moramo obratiti pozornost je situacija koja će biti za godinu, godinu i po dvije. Znači, u ono vrijeme kada ćemo se možda na jedan realni način suočavati sa posljedicama, socioekonomskim posljedicama cijele ove epidemije i svega što se događalo i što se događa, a s druge strane naš psihički aparat će kroz to vrijeme i dalje se prilagođavati, možda ući u neku situaciju da budemo iscrpljeni emocionalno i da više ne budemo tako rastezljivi i fleksibilni, pa da onda počnemo razvijati neke simptome. Tako da bi možda posebita briga bila više za ovaj period koji nam slijedi u odnosu na mentalno zdravlje, kako dugo ćemo se moći dobro i adekvatno, više ili manje adekvatno prilagođavati ove situacije, jasno sukladno onom na koji način će se situacija razvijati. Kako zadnjih mjeseci funkcionira sistem u vašoj bolnici? Znači, za vrijeme karantene imali ste telepsihijatriju, dakle, online putem i slično. Je li dalje funkcionira taj model? Da, apsolutno. Kod nas, dakle, bolnica funkcionira normalno. Kao što je funkcionirala i prije, samo što moramo danas posebice misliti na provođenje, svakodnevno provođenje protoepidemijskih mjera i opet po nekakvoj životnoj ravnoteži, nekakvom balansu između potrebe da pružimo našim pacijentima psihijatrijsku skrb, ono zbog čega mi postojimo, da istovremeno se možemo, da možemo obavljati svoj posao i opravljati svoje postojanje na svim mogućim razinama, a s druge strane da to učinimo uz poštovanje svih ovih mjera kako bismo zaštitili naše pacijente i djelatnike od dakle, ulaska virusa u bolnicu, odnosno od zaraze. Dakle, mi normalno radimo, sve naše probleme smo normalno prilagodili, oni se odvijaju u svim modalitetima, a u vrijeme kada smo imali dakle, zabranu dakle, dolaska u dnevne bolnice ambulantne, kada nismo mogli puno hodati van kuće, onda smo oformili jednu našu jedinicu za beskontaktne načine liječenja, gdje smo na digitalnim platformama praktički digitalizirali sve naše programe u različitim oblicima i putem interneta ili telefona dolazili u kuće naših pacijenata. To je nešto što je beskrajno se pokazalo korisnim i važnim, jer je za naše pacijente, znači one ljude koji su već prije imali psihičke poteškoće, nezamislivo važno održavanje kontinuiteta psihijatrijske skrbi, a istovremeno smo otvorili takve linije za sve one ljude koji nisu imali psihičkih poteškoća, a koji su u vrijeme krize, znači COVID-a i potresa, naprosto razvili neke psihičke simptome. Dakle, moram reći da funkcioniramo zaista sasvim dobro. Normalno funkcioniramo možda 10-20% ispod naših kapaciteta, ali to je također s razlogom, jer ne možemo dozvoliti prenapučenost prostora, odnosno radimo na način da u svakom trenutku svaki naš pacijent i djelatnik zna svoje bliske kontakte i da ti prostori ne budu prenapučeni kako bismo mogli provoditi te protoepidemijske mjere. Tako da mislim da evo bolnica dobro funkcionira u ovim uvjetima krize. Je li po nekim vašim saznanjima možda poraslo korištenje antidepresiva i sličnih lijekova? Ja ne mogu to egzaktno odgovoriti na to pitanje. Naime, znate, mi nemamo sada u odnosu na što uspoređivati. Manji broj prijema je onih drugih ljudi koji bi možda mogli doći, a sada i strah od zaraze ne dolaze. Tako da, teško je sada reći ovaj priliv pacijenata, je li on veći ili manji. Ja bih rekla da je to tu negdje u granicama, s tim da postoji u ambulantnom sustavu zasigurno veći broj ljudi koji nije do sad imao psihičke smetnje, a koji je počeo razvijati različite vrste depresivnih i anksioznih smetnji,
još uvijek to nije ništa tako jako zabrinjavajuće. Mi čitamo i kolegice su na Filozofskom fakultetu, profesorica Begić i njeni suradnice su napravile sjajno istraživanje koje je govorilo o stanju dakle, naših ljudi, dakle, negdje, mislim da su radili u svibnju to istraživanje. Jasno da je jako veliki broj ljudi pokazivao simptome depresije, anksioznosti, poremeća, spavanje itd. A to je upravo bio onaj rezultat prilagodbe na neki akutni stres i to je ono što kažemo smo donekle i razumjeli i očekivali da će se to dogoditi. Međutim, znate, istraživanje je zato važno. Ne da bi sad rekli je li to ili nije, nego naprosto da bismo svrgli pozornost na mentalno zdravlje, da bismo rekli da, u tom trenutku je bilo normalno da se pojavi i depresija i anksioznost itd. Ali nije normalno ako će to stalno trajati i ako nećemo obratiti pozornost na mentalno zdravlje, odnosno ako nećemo naprosto svrgnuti naš um na to da osim tijela imamo i glavu i da se tu nalazi naš centar našeg psihičkog života i da on nije samo privjesak našem tijelu, nego da zapravo on upravlja i sa tim tijelom i sa našim životom. Tako da je, ako je išta ova kriza, barem iz perspektive psihijatrije donijela, onda je to zbilja evo, ovaj jedna orijentiranost na mentalne poremećaje. Gospođo Brečić, puno vam hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Ako bolje razvijemo izvoz roba i usluga, imat ćemo i znatno bolju gospodarsku sliku. To bi ukratko bio zaključak konferencije Zagreb Invest, na kojoj je upravo izvoz bio glavna tema. Koje su još poruke poslane, pogledajte u prilogu koji slijedi. Iz očitih razloga gospodarski pad ove godine neminovan ne samo Hrvatskoj, nego i ostatku svijeta. Kako je korona kriza utjecala na naš izvoz i ulaganja i što učiniti kako bismo smanjili gubitke te otkrili i naravno iskoristili eventualne nove prilike, oko ovih pitanja poveli su se razgovori ključnih predstavnika hrvatske industrije, institucija, financijskog i drugih sektora na konferenciji Zagreb Invest and Export 2020. Udruga gradova, odnosno gradovi kao javna tijela su se pokazala zapravo kao jedan od većih investitora kroz europske projekte zadnje 2-3 godine. Prije 2 godine to je bilo negdje oko 900 milijuna kuna, prošle godine debelo preko milijardu kuna investicija samo gradova, što je zapravo dobro došlo i za razvoj domaće industrije i pripremu za izvozne potencijale. Čelnici zemalja Europske unije dogovorili su paket pomoći težak 750 milijardi eura. 390 milijardi ići će na bespovratnu pomoć, a 360 na zajmove. Hrvatska će na raspolaganju imati 22 milijarde eura. Taj novac, naravno ako ga dobro iskoristimo, predstavlja veliku nadu u oporavak za većinu gospodarskih grana i jačanje segmenta koji nam je prijeko potreban, a to je izvoz. Nažalost, u Hrvatskoj izvoz ima najmanji udio u bruto domaćem proizvodu od svih sličnih zemalja. Mi bi trebali sudjelovati sa izvozom preko 60%, mi smo ispod 30%. Izvoz je mjera kojom se razvija ostatak gospodarstva, nastavlja Jurčić. Međutim, ističe kako bismo se u budućnosti trebali fokusirati ne toliko na izvoz gotovih proizvoda, nego... U izvoz pojedinih dijelova na efikasan način u složene kompleksne proizvode od automobila do nekih strojeva do aviona. I tu treba usmjeriti politiku, razvojnu i izvoznu politiku i mi imamo tu još uvijek infrastrukturu, znanje. U fokusu gospodarskog razvoja sve više su nove zelene industrije i digitalizacija poslovanja. Za Hrvatsku to predstavlja određeni problem jer... A Hrvatska nije još došla sa razvojem, nivom razvoja klasične industrije da bi mogla nešto pozeleniti, da bi mogla nešto značajno digitalizirati. Jer mi smo zaostali u razvoju klasične industrije na kojima počivaju sve razvijene zemlje. Tako da Hrvatskoj postoji veliki domaći posao i okrenut domaćem gospodarstvu i domaćom vladi da stvori strukturu hrvatskog gospodarstva da bi mogla na efikasan način povući te, europske novce. Građevinarstvo je jedna od gospodarskih grana koja je nastavila manje više dobro poslovati unatoč ovim kriznim vremenima. I gospodarstvo se tome treba jednim dobrim dijelom prilagoditi, ne sve očekivati od države. Država treba pomoći, ali i gospodarstvenici moraju na neki način adekvatno tome reagirati. Ako nas je ova kriza ičemu naučila, onda je to, da se kockarski izrazimo, ne smijemo sve žetone staviti na jedan broj i nadati se najboljem. To smo napravili s turizmom, pa nam je sada stanje takvo kakvo je.
Koliki je problem rupa na Bukovačkoj govori činjenica da se sanira u tri faze. Tako traje treća, nadajmo se i posljednja faza sanacije već poznate rupe. U tijeku je betoniranje bokova kolektora kako bi se osigurao oslonac za dotrajali kolektor. Podsjetimo, od početka ove godine po treći se put nedavno otvorila ista rupa na istom mjestu, na istoj cesti. Razlog je tvrde iz grada, stari kolektor iz 39. godine. U gradskoj čistoći nastavljaju sa ekološkim radionicama naziva Odvojeno skupljanje otpada, mijenjamo navike. Tako se jedna održava ovog petka od 15 do 17 sati na Cvjetnom placu, a druga 31. srpnja također od 15 do 17 sati, ali na Zrinjevcu. Radi se o maloj školi razvrstavanja otpada i educiranju građana kroz praktične primjere kako koristiti dodijeljene spremnike, koju vrstu otpada odložiti u koji spremnik, što odložiti u reciklažna dvorišta, kada i koga zvati kada su spremnici puni i sva ostala pitanja. A sada donosimo vijesti iz okolnih županija. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije evidentirano je 230 osoba oboljelih od koronavirusa. U odnosu na podatke od jučer, radi se o dvije osobe više, dok su tri osobe izličene. Na području županije trenutno je aktivno 55 slučajeva. Do sada je ukupno izličeno 166 osoba, a 9 ih je preminulo. Turisti, ali i domaći posjetitelji, vole grad na četiri rijeke. Tako pokazuju podaci dosadašnjeg dijela godine. U Karlovcu je naime ostvareno više od 8800 dolazaka te više od 25000 noćenja, što je gotovo 65% prošlogodišnjeg turističkog prometa. Najveći broj turističkih noćenja u lipnju i srpnju ostvarili su domaći gosti te turisti iz Njemačke, Poljske, Češke. 1. kolovoza započinje 12. plovidba niz rijeku Kupu od Karlovca do Siska. Traje 5 dana i organizira se u 5 dionica. Start je u Karlovcu te se plovi do Šišljevića gdje je noćenje. Drugog dana plovi se do Pokupskog. Trećeg dana plovidba završava u Letovaniću, 4. u Petrinji, a 5. i posljednjeg u Sisku. Plovidbu inače organiziraju dva esperantska društva te klub nordijskog hodanja Varaždin. Što se tiče vremena, u ostatku dana prevladavat će toplo i vedro vrijeme. Kasnije na večer mala je mogućnost za lokalni pljusak, vjetar slab južni, a najviša temperatura do 30 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza je relativno povoljna. Sutra će se izmjenjivati oblaci, sunce, mjestimice, može pasti malo kiše ili pljusak s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 16 do 20, a najviša dnevna između 26 i 29 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza relativno nepovoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz E1 televiziju.